Vrijeme je za sport. Nogometaši pulskog prvoligaša nogometnog kluba Istre 1961 u nedjelju u 19. kolu Hrvatskog nogometnog prvenstva dočekuju na Drozini splitski Hajduk. Medijima su se u oči ovog dvoboja obratili trener Gonzalo Garcia i igrač Ante Erceg. Trener zeleno-žutih na konferenciji za medije kazuje kako ih očekuje zahtjevan susret s izazovnim protivnikom. Yes, okay, Hajdu dolazi s novim trenerom te smo primijetili da on želi vidjeti Hajduk s više agresivnosti i oštrine na terenu, te je to promjena i za njih i za nas, obzirom da su promijenili ove sezone već nekoliko trenera. Mi ne želimo ići s kalkulacijama na utakmicu, već idemo pogurati svoju igru i držati se nje. Često nam se dosuđuju penali protiv njih, stoga moramo i na to paziti. Nećemo mijenjati svoju igru, nego je pokušati nametnuti. Što se tiče sastava, trener Garcia kazuje da su svi spremni za susret, jedino nedostaje Rovis radi operacije, a Mateus i Munserf će opet biti na raspolaganju. Za sastav konkurira i veznjak Ante Erceg, nekadašnji Hajdukov igrač koji u susretu protiv svog bivšeg kluba kaže. Sigurno da nas čeka jedna jako teška utakmica. Mi ćemo se pokušati oduprijeti tom pritisku. Sigurno da su oni favoriti, ali mi ćemo da sve od sebe ostaviti srce na terenu i pokušati učiniti sve da dođemo do povoljnog rezultata. Naša će prednost, dodaje Erceg, biti ta što ćemo igrati rasterećeno, dok je Hajduk pod stalnim pritiskom i imperativom pobjede. Prvenstveni dvoboj između pulskih zeleno-žutih i splitskih bilih igra se u nedjelju ovdje na stadionu Aldo Drozina s početkom u 17:10, a vodit će ga sudac Igor Pajač iz Zagreba. Za nedjeljni susret otvorena istočna tribina, zapadna se brzo prodaje, a jug je gotovo rasprodan. Izuzev svih koji imaju sezonske ulaznice, do sada je prodano preko 1700 karata. U klubu potiču na online kupovinu putem ulaznice HR i Aircash aplikacije. Također dostupne su i polusezonske ulaznice s kojima puno povoljnije ispada svaka domaća utakmica u ostatku sezone.